Pa ovako, ja sam izabrala temu, znači kakvi odnos između službenika prije i poslije. S obzirom to mi je vrlo interesantno jer sam došla, ajmo reći, nova i imala sam jednu sliku kad sam došla. Onda je prošlo neko vrijeme pa sam se i ja opustila i tako to sve skupa i moram priznati da se i dalje vidi ta velika razlika između službenika, odnosa službenika prije i poslije mindfulness ovog treninga. Znači, primijetila sam da su prije službenici bili, ja vam reći, nekako distancirani. Znači, nisu se toliko posvećivali nekom razgovoru, osvještavali, imali razumijevanje prema drugima. To bi bilo uvijek sve letanje, neposvećivanje te neke svjesne pažnje na sugovornika, što on želi reći, ili to bi bilo sve nešto autopilotski, ono, ajmo to odraditi i to bi bilo to. Tako da kroz ove radionice i ove naše vježbe koje su bile učini nešto dobro za svog kolegu, nešto u danu pokreni, ja sam to stvarno se trudila oko toga i baš sam obraćala pažnju šta će se dogoditi kad se tako nešto napravi. I fakat je, ne znam, od one sitnice, pridrži nekome vrata kad dolazi, evo ja ću ti otipkat šifru ili nešto, već je tu bila ona neka razgleda, o hvala ti, alo, vidi osmijeh, a daj da ti nešto pridržim. Porukice sam puštala po stolovima, tako, cvjetiće, razne sitnice koje su ljudima izmamile taj neki osmijeh, neku dobru energiju, onako, pa barem na sekundu je već to bilo nešto, ono, neka promjena, nije ono došla se za stol i samo radiš, nego, o, vidi, tu ima nešto, aha, šta je ovo, tako da te sitnice stvarno su utjecale na službenike.